Američka ambasadorica pri UN-u Linda Thomas Greenfield predložila je rezoluciju o izbacivanju Irana iz glavnog tijela za prava žena. Ona je tvrdila da je djelovanje Irana od početka protesta nakon smrti Mahse Amini u septembru diskvalifikovalo tu zemlju iz Komisije za prava žena. Ali i prije glasanja iranski ambasador je protestovao rekavši da je to potez bez presedana i da je rezultat neprijateljstva Sjedinjenih Američkih Država i saveznika prema Iranu. Jedan član sa pravom glasa poznat po nepoštivanju povelje UN-a i međunarodnog prava namjerava nastaviti sa svojim nezakonitim zahtjevom za uklanjanje izabranog člana iz komisije samo na osnovu neutemeljenih tvrdnji i izmišljenih argumenata. Glasanje je provedeno putem elektronskog sistema i izbacilo Iran, no od 54 zemlje koje su imale pravo glasa, 8 zemalja je glasalo protiv, a 16 je bilo suzdržano. Uprkos tome, ambasadorica Greenfield rekla je da se šalje jasna poruka. Glas za je glas za. Kao što sam već rekla, a ponovit ću to i ovdje, ovo je bila prava stvar i bilo je pravo vrijeme za to. Mislim da smo poslali snažnu poruku iranskoj vladi i snažnu poruku iranskim ženama. Glasanje je bilo daljnji prijekor Iranu UN-u nakon prošlomjesečne odluke Vijeća za ljudska prava da pokrene istragu utvrđivanja činjenica, ali i Sjedinjene Američke Države jasno stavljaju do znanja da bi željele vidjeti veći pritisak narednih mjeseci. James Bays, Al Jazeera, at the United Nations.